Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu vruću liniju. Je li vršnjačko nasilje u stalnoj ekspanziji? Godišnje se u Hrvatskoj zabilježi barem 100 najtežih oblika kaznenih djela na štetu djece. Je li znači vršnjačko nasilje međuljudski fenomen, anomalija u fazi čovječanstva, imali objašnjenja za to? Dajući svoj doprinos borbi protiv ove pojave, ovih je dana udruga UFO s ekonomskom školom iz Osijeka pokrenula jedan prevencijski projekt. O tome i drugim temama govorit ćemo s našim gostima danas. Uz ostale, u studiju pozdravljam gospođu Ivanu Maltašić iz udruge UFO. Dobrodošli, Ivana. Hvala vam. Hvala vam. I s nama je gospođa profesorica Lidija Žaper, ravnateljica ekonomske i upravne škole Osijek. Dobrodošli, gospođo Žaper. Hvala lijepa. Znači, spomenuli smo vas u kontekstu projekta koji nam je zapravo povod za ovu temu, ali ona sama po sebi, nažalost, puno šira i moći ćemo onda na taj način voditi ovaj razgovor. Kasnije ćemo imati i uključenje drugih sugovornika na telefon. Da. Ali, gospođo Žaper, s obzirom da ste vi svaki dan na školskim hodnicima, koliko se, i što je vaš dojam, koliko se ona neka kreativna energija učenika sve češće razvija u nekakvu energiju destrukcije i koliko se u školskim krugovima skupa s vašim, dakle, kolegama, ravnateljima toj temi posvećuje pozornosti? Ha, slušajte, tema je vrlo interesantna, složena je. Koliko su učenici u jednoj, kako ste rekli, energetski usmjerenoj destrukciji. Danas je to, mogu reći, goruće pitanje i da je sve češće učenika, dakle, bez obzira u koju školu idu, vrlo su nesigurni u sami sebe i onda na taj način svu energiju i pažnju usmjeravaju tamo gdje ne bi trebali. Ukoliko nismo na oprezu i ukoliko ih ne pratimo dovoljno, to se može izroditi u nešto što nije primjereno svakako učionicama i školi. Mi ravnatelji na svojim skupovima i sastancima koje imamo razgovaramo naravno puno o toj temi, ne baš previše, jer svaka škola ima svoje specifične probleme i nastoji ih riješiti onako kako najbolje zna i umije. Da, spomenuli ste, zapravo ste apostrofirali tu jednu nesigurnost latentnu koja onda izaziva ove devijacije u ponašanju. Otkud ta nesigurnost? Jel vi to sebi možete objasniti kao čovjek i dakle osoba koja je godinama u obrazovnom sustavu? Da. Pa gledajte, nažalost, učenici dolaze iz različitih sredina. Dakle, najviše te devijacije u ponašanju se javljaju baš u prvim razredima, znači kada dolaze kod nas. Oni žive u različitim sredinama, ne samo da su u Osijeku, nego su i u prigradskim naseljima, ali i puno dalje, pa čak i iz drugih država. Često nisu u kontaktu sa svojim obiteljima na jedan način kako smo to nekada razgovorom nastojali riješiti, ukazati na probleme i sve one nekakve frustracije koje oni nose sa sobom, nastoje to pokazati u školi, ali ne onako kako trebaju. U stvari oni ne znaju kako trebaju jer su još uvijek jako mladi, a mi smo ti koji bismo trebali slušati što nam govore, što nam pokazuju i u svakom slučaju im pomoći. Teško nam je, vjerujte, jer lako je s učenikom koji hoće reći, koji traži pomoć, koji pokaže da nije siguran u samoga sebe, ali ima jako puno onih učenika koji ne žele o svojim obiteljskim, osobnim problemima govoriti, a to u biti prerasta u jednu vrstu agresije prema nekom drugom. Da. Pričamo sada, dakle, o počiniteljima. S druge strane imate onda i žrtve. Ne znate ni sami kom bi se prije i više posvetili, počinitelju ili žrtvi. Što biste vi rekli, što je u sustavu, što biste sustavu preporučili otkuda krene? Gledajte, mi pokušavamo obično sami rješavati problem unutar svoje kuće, kao što sam rekla. Naravno, ono što je zakonski dozvoljeno i u okvirima našeg ministarstva. Što treba raditi? Treba istog trenutka reagirati, pozvati i žrtvu, dakle i onoga koji je vršio nasilje, roditelje, i otvoreno o problemu razgovarati.
i onda vidjeti što mi možemo učiniti. Najgore je izolirati slučajeve i najgore je kažnjavati, a ništa ne poduzimati. Tu je problem. Ako ne možemo sami riješiti unutar institucije naše, naravno da tražimo pomoć izvana i uvijek smo sretni kada ju možemo dobiti. Mogu reći da nismo imali situacija kada smo trebali zaista nekakvu pomoć nekakvih viših institucija ili pravosuđa. Uglavnom smo imali manje oblike nasilja. Da. Što mislite u postotku? Koliko, ne sad vi osobno, možda ravnatelji u prosjeku ili profesori, mogu razotkriti nasilje vršnjačko? Jer ono ima i perfidne oblike koji su pritajeni i ostaju, dakle, neprepoznati. I koji su vama putevi da doznate da se nad nekim djetetom, eto, vrši vršnjačko nasilje, pa da ona može djelovati? Gledajte, nastavnik u učionici može dosta toga uočiti i ne samo predmetni nastavnik, naravno i razrednici u razgovoru sa svojim učenicima. Međutim, nastava je specifična i ako oni misle da njih nastavnici ne prate dok oni rade, dok dobiju svoje radne zadatke, pogotovo ako se radi o specifičnim, odnosno specijaliziranim učionicama gdje učenici rade informatiku, vježbeničku tvrtku, kompjutersku daktilografiju, dakle ono što je vezano direktno za računalo. Ako misle da ih nastavnici ne vide, oni se varaju. Njih nastavnici prate, vide da ne rade zadatke koje su dobili i naravno da reagiraju. Učenici otvaraju svoje Facebook grupe, profile i tako dalje. Isto tako misle da mi to ne vidimo, ali evo, pratimo ih, nastavnik može puno toga napraviti, pa mogu slobodno reći da, pitali ste me o postotku, pa ja mislim da nekih 50% sigurno da možemo mi otkriti, da ima 10-20%, možda i griješim, jer nisam trenutno u nastavnom procesu, kada to otkrije možda neki nastavnik slučajno, jer mi njih i na hodnicima gledamo, dakle i kada su na odmoru i kada su ispred zgrade i nastojimo u svakom slučaju ih determinirati. Nekada se dogodi da nam sam učenik dođe i požali se da je prijateljica, prijatelj iz razreda ili bilo tko drugi nešto ružno napisao, komentirao ili ga čak neću reći organizirano dočekao pred školom i htio ga je ili tući ili zlostavljati na jedan drugi način. Da. Dakle, koliko bi vam u detekciji vršnjačkog nasilja po školama bila od pomoći još bolja tehnička oprema, primjerice kamere? Moram reći da imamo kamere. Jel vam služe mi tome? Mi imamo u školi video nadzor. Služe nam. Često možemo ovako da. Sitne i male detalje otkriti tko je recimo aktivirao protupožarni aparat. Tko da, je ili napravio neku drugu nepodopštinu. Tako je, tako A što je. Mislite o zaštitaru u školi? Ne mislim. Još ništa ne mislite. Ne mislim, idemo da. Zato čuti našu sugovornicu iz Splita. Trebala bi na liniji biti ravnateljica osnovne škole Manuš iz Splita, gospođa Marita Guć. Jeste li tu, gospođo? Jesam, tu sam. Poštovanje, dobar dan. Poštovanje, želim. Lijepi pozdrav i vama. Vaša škola i vi došli ste svojevremeno evo, u medije i po jednom neobičnom pothvatu na kojeg ste bili prisiljeni, ali koji se kasnije reflektirao i na stanje sigurnosti i prevencije međuvršnjačkog nasilja. Naime, vi već neko vrijeme u svojoj školi imate zaštitara, je li to točno? Tako, i taj podatak je točan. Mm-hmm. Dakle, zaštitar o sigurnosti moje odgojno-obrazovne institucije, u ovom slučaju osnovne škole Manuš, brine već petu godinu. Dakle, on nije došao stjecajem okolnosti, nego je došao dugogodišnjim promišljanjem na način što mi možemo učiniti na sigurnosti svih onih koji se u javnim ustanovama, koje su kao takve dostupne, otvorene svima, može dakle, učiniti na prevenciji. A prevencija se sastoji u tome da spriječimo sve oblike nepoželjnog ponašanja koje se u školama događaju. Znači, da spriječimo ulazak nepoznatih osoba, da spriječimo sukobe na relaciji učenika između njih sami, dakle vršnjačkog nasilja i nasilja između učenika drugih škola što je se u praksi najčešće događalo. I moram vam iskreno priznati da je zaštitar polučio fantastične rezultate, da su svi jako zadovoljni. Ono što je neobično u cijeloj priči je činjenica
da rad zaštitara plaćaju sami roditelji. Dakle, on nije plaćen od strane ni našeg ministarstva, ni od strane grada Splita kao osnivača. Da. Očito se nešto u hrvatskim školama po pitanju vršnjačkog nasilja mora napraviti. Puno se radi, kontrola se koliko toliko drži još uvijek, ali kad bi se morao taj cijeli pristup zanoviti ili revidirati, bi li po vama zaštitar trebao biti obveza u školama? Pa ja bih voljela da on bude kao takav, s tim da ako je moguće da postoji naravno adekvatna edukacija u smislu nekakvog pedagoško-psihološkog obrazovanja, jer je jako bitno da zna s kojim osobama, dakle s kojim uzrastom taj zaštitar će sutra u praksi svakodnevno komunicirati. Prema tome, to je jako, isto bi bilo poželjno o tom tragu promišljati, jer je činjenica da moramo prije svega svi zajedno, mi odgojno-obrazovni djelatnici koji svaki dan radimo s učenicima, učiniti upravo nešto na tom tragu. Ne kad se zlo dogodi, nego upravo na prevenciji. I odgovorni smo za to u državi na neki način svi. Ne znam što učiniti, ali mislim da smo mi napravili dobar korak i da je to u praksi se pokazalo više nego poželjno. I kad pogledate statistički za koliko je opala učestalost ovih situacija između vršnjaka? Pa ja bih rekla preko 90%. Zašto? Jer zaštitar se upravo nalazi neprestano među učenicima, stalno na hodnicima, na velikom odmoru, znači za vrijeme, dakle dok neprestano fluktuacija učenika u hodnicima, na igralištu, za vrijeme tako dalje. I on je taj koji čim počinje na relaciji verbalni sukob, on je taj koji već tu razinu sukoba sprečava. Tako da do fizičkog ne stigne, da tako kažem, niti doći. Što mislim da je u postocima, kažem, više od 90%. Tako da morate priznati da je to odlično. Prezadovoljni roditelji, kažem, ja sam taj moj primjer i prezentirala na konferenciji u Zagrebu o sigurnosti odgojno-obrazovnim ustanovama i svi su bili više nego oduševljeni. Evo, pa kamo sreće da takvih možda primjera bude više. Nemam ništa protiv, da pače. Evo. I prije svega moral bi ovdje naglasiti i fantastičnu suradnju na relaciji roditelji i škola koji su prepoznali tu inicijativu i podržali nas i sa simboličnih 10 kuna mjesečno plaćaju rad zaštitara osnovne škole Manš. Da. Hvala vam lijepa, gospođo Guć, što ste nam se javili. Želimo vam svako dobro. Eto, i zadržite si zaštitara ako ima opravdanja za to. Evo, ima u svakom slučaju. Hvala vam na pozivu i srdačan pozdrav svima. Pozdrav u Split. Doviđenja. Hvala lijepa. Gospođo Žaper, neobična priča, ali očito ima smisla, možda ima učinaka neke metode za koje ne bi nam ni pale na pamet, jer do jučer to ne bi ni dolazilo u obzir, jel? Naravno, ja pozdravljam takvu inicijativu i to je lijepo ukoliko je zaista to potrebno. Ja evo sam sretna što mogu reći da nisam se susrela u mom dugogodišnjem radu u školi, da je takva situacija uopće bila niti blizu toga da je trebala intervencija zaštitara. Uglavnom su nastavnici i naravno da tu ne želim uopće izdvajati stručni tim, dakle stručni suradnici, pedagog, psiholog. Od 1. veljače našem će se stručnom timu pridružiti i rehabilitator, edukator, odnosno defektolog. Tako da vjerujem da situacija da bi zaštitar morao djelovati iskreno neće biti. Da. Mislim da na liniji imamo gospođu Sanju Vladović, savjetnicu pravobraniteljice za djecu iz ureda u Osijeku. Jeste li s nama, gospođo Sanja? Jesam, dobar dan. Lijepi pozdrav. I vi ste između ostaloga jedna od suradničkih strana u projektu o kojemu ćemo danas pričati, ali vaš fokus je i mimo projekta usmjeren na problematiku mladih, djece uz ostali vršnjačko nasilje. Kažete nam, je li vi zaprimate na nekakvoj godišnjoj osnovi nekakve prijave i pritužbe na vršnjačko nasilje, pojedinačne prijave, koliko ih bude? Pa mi zapravo kontinuirano tijekom cijele godine zaprimamo prijave stranaka, građana na razne oblike nasilja koje su djeca izložena. Tako da mi i u svom godišnjem izvješću radimo analizu tih prijava i donosimo nekakve zaključke i analiziramo načine kako institucije odrađuju svoj posao, odnosno kako se pruža pomoć i podrška djeci u toj situaciji.
Mi smo, evo ja mogu iskazati podatke za prošlu godinu ili za pretprošlu zapravo, ili za prošlu godinu izvješće je upravo se izrađuje. Dakle, u 2014. godini mi smo zaprimili 263 prijave koje se odnose na nasilje nad djecom. Međutim, u tim prijavama su i nasilje u obitelji i zanemarivanje u obitelji, nasilje u odgojno-obrazovnim institucijama, nasilje na raznim drugim mjestima kao što su ustanove u kojima su smještena djeca i ono što je danas jako aktualno, zaprimamo prijave i nasilja na internetu, odnosno na društvenim mrežama i putem mobitela. Da. Da, dakle, u školi, za školu konkretno, evo, zaprimili smo prošle godine 50-ak prijava, što nije odraz nekakve situacije trenutačne u našem društvu, brojka je sigurno puno veća, to su zapravo samo prijave kojima se nama građani obraćaju kad osjete potrebu da nam prijave kršenje prava djeteta na zaštitu od nasilja. Da. Često puta je veći problem od djelovanja uopće doći do informacije o zlostavljanju i onom što se događa. Zato ste vi osnovali i pokrenuli mrežu mladih savjetnika pravobraniteljice. I tu su vam djeca suradnici, da tako kažem. Je li to točno? Tako je. Mi evo već nekoliko godina imamo našu vrijednu mrežu mladih savjetnika koje je savjetničko tijelo pravobraniteljice za djecu. Mi upravo imamo grupu, treću grupu kojima je mandat dvije, evo od nedavno i tri godine. I ta djeca zapravo s nama progovaraju o problemima koja muče njih. Jedan od velikih problema koji muči djecu je naravno i vršnjačko nasilje. I evo upravo iz tog razloga naša djeca o vršnjačkom nasilju progovaraju na elektronskom forumu koji imamo. Mi o tome govorimo na našim zajedničkim sastancima, a naša djeca su sudjelovala u jednom međunarodnom projektu savjetnika svih pravobranitelja Europe, koja je upravo govorila, ta mreža djeca je upravo govorila o nasilju, a naša djeca su predočila problem koji su oni prepoznali kao najzastupljeniji, a to je ono nevidljivo, neprepoznato, tiho, psihičko i emocionalno nasilje. Iz tog vrijednog projekta nastao je i zajednički film Djece iz cijele Europe koji govori o vršnjačkom nasilju, a naša djeca su izrazila i strategiju protiv nasilja koju su sami nazvali Stop tišini koja boli i koja će biti sastavni dio našeg izvješća koji će biti uskoro evo objavljeno u travnju ove godine. Da. Sankcije, koliko zapravo hrvatska pravda, hrvatski sustav i hrvatski nadzor su na strani žrtava i neki će roditelji reći nema pravde dok ne uhvatim stvar u svoje ruke, intervencija i uplitanje roditelja, zašto da, zašto ne? Pa gledajte, najčešće roditelji, ajmo reći pod navodnicima, uzimaju pravdu u svoje ruke kada sustavi ne odrade ono što bi trebali, dakle ukoliko ne zaštite dijete, konkretno dijete od nekakvog učestalog nasilja. Što se tiče sankcioniranja počinitelja, kazna je krajnji instrument koji i nema nekakvog efekta ukoliko nije kombinirana s nekim drugim intervencijama kao što su mjere pomoći, podrške, zapravo prepoznavanja situacije djeteta koje se ponaša nasilno, jer nasilje kao jedan od problema u ponašanju djece ima svoju pozadinu. Dakle, to nije nešto što se pojavljuje tek tako i zapravo stručne službe i institucije bi trebali ispitati o čemu se radi, donijeti nekakvu pravilnu odluku, bilo da je to iz mene obiteljskog zakona ako je dijete mlađe od 14 godina ili ako se radi o pravom kaznenom djelu ili prekršaju, u tom slučaju i službe pravosuđa odrađuju svoj posao. Naravno, paralelno uz te aktivnosti, ukoliko je već došlo do nasilja, sustavi moraju pružiti i adekvatnu pomoć i podršku žrtvi, djetetu žrtvi i njihovim roditeljima, tako da evo bi se na svim mogućim razinama kako bi ne bi došlo do ponovne pojavnosti nasilja, a naravno kad govorimo o nasilju, najučinkovitije mjere su ipak one preventivnog karaktera. Ako vršnjačkog nasilja ima sve više, upućuje li nas to na zaključak da naš sustav negdje nije baš dobro postavljen i nije dorasto zadatku?
Pa gledajte, ja ne bih rekla ovako ad hoc da nasilje ima više nego ranije. To sad je, dalo bi se o tome raspravljati. Jednostavno, društvo je puno osjetljivije, pojedinci su puno osjetljiviji. Djeca su educirana, roditelji su educirani. Prije samo 20 godina neka ponašanja u školi uopće se ne bi prepoznala kao nasilje, svrstala bi se u nekakvu dječju igru, pogotovo nasilje psihičkog karaktera. Tako da govoriti o tom broju, to je onako jedan širi koncept i dalo bi se o njemu raspravljati. Naravno da ako je povećana osjetljivost, povećane su i mjere koje društvo poduzima i kažem, sve je to u procesu, napredak je uočljiv i puno je i naša država odradila u ovoj borbi protiv svih oblika nasilja nad djecom, ali naravno to je problematika koju uvijek treba unapređivati, uvijek poboljšavati zakone, praksu, usklađivati s međunarodnim dokumentima, tako da evo unatoč postignutim rezultatima posla za sve nas još uvijek ima. Da. Uglavnom, vi ste na dispoziciji onima koji budu trebali pomoć ove vrste, jel? Tako je, naš ured u Osijeku radi kao i sva ostala, i kao ostala tri ureda u Hrvatskoj. Mi imamo urede u Zagrebu, u Splitu, Rijeci i Osijeku. Na našim web stranicama su objavljeni načini kako se može s nama komunicirati. Dakle, i mailom i prijavom pismenom, imamo i obrazac za prijavu. Dostupni smo i za savjetovanje telefonom. Može se i osobno doći uz najavu, tako da smo otvoreni za sve mogućnosti suradnje s građanima, a posebno bi nam bilo drago da nam se obrate djeca u situaciji kada osjete potrebu. Da. Hvala vam lijepa, gospođo Vladović. Molim, hvala vama. Čujemo se drugom prilikom. Pa da. Gospođo Žaper, zapravo gospođo Maltašić, vi ste predstavnica i predsjednica udruge UFO, tajnica udruge UFO, udruge koja je pokrenula, dakle, projekt koji bi trebao donijeti evo nekih rezultata u ovoj zajedničkoj borbi protiv vršnjačkog nasilja. Što vas je na to motiviralo da vas prvo to pitam, jer su dosadašnje vaše preokupacije bile druge prirode? Pa evo, udruga Urban Fest Osijek ovom prilikom je partner. Nositelj i provoditelj projekta je Otvorena medijska grupacija iz Zagreba, a partneri su Centar za kulturne djelatnosti, udruga Urban Fest Osijek i Ekonomska i upravna škola iz Osijeka. Ono što je sam cilj projekta jeste prvenstveno osnažiti i educirati djecu da na vrijeme prepoznaju oblike i sve ono što je vršnjačko nasilje i da u stvari znaju se postaviti u takvoj situaciji. Mi surađujemo ovom prilikom sa učenicima prvih i drugih razreda srednje ekonomske i upravne škole, te sa jednom prekrasnom grupom profesora koji su nam tu podrška. I nama je cilj djecu kroz jedan kreativni proces osmišljavanja dramske predstave u stvari dati im evo onaj početak alata kako da na vrijeme prepoznaju što je to međuvršnjačko nasilje, kako se postaviti i kome se obratiti. Evo, mislim da smo svi mi svjedoci činjenice da oni često, u najvećoj mjeri, ako i reagiraju, reagiraju na način da se povjere prijateljima, poznanicima, a ne u stvari osobama koje u stvari mogu i najviše pomoći, počevši od roditelja, profesora, ravnatelja, pa stručnih suradnika u školi i ostalim institucijama. Na ovaj način mi želimo njih educirati da u pravo vrijeme sami sebe obrane od takvog nasilja, te eventualno pomognu i svojim prijateljima ukoliko uoče da se oni nalaze u takvoj situaciji. Da, vršnjačko nasilje danas ima više oblika i lica. Jedno od najnepoželjnijih je vjerojatno uz ono fizičko izravno ovo putem interneta i raznih platformi na kojima se to može raditi gotovo nekontrolirano. Koliko se bavite pitanjem cyberbullinga? U stvari, kroz cijeli ovaj projekt obratit će se pažnja na sve vrste nasilja, od fizičkog, psihičkog, emotivnog. Evo, činjenica je da živimo u svijetu izraženih IT performansi, tako reći. Tehnologija je svuda oko nas. Činjenica da sve mlađa i mlađa djeca imaju mobitele, imaju pristupe društvenim mrežama, što
često je, evo, pogubno za njih. Mi odrasli se često ne znamo kako obraniti od takvih situacija, a kamoli djeca. Mladi u dobi od 14, 15, 16 godina iznimno su osjetljivi. Često njihova razina samopoštovanja i mišljenja o samom sebi ovisi upravo od mišljenja okoline. Tako da to često vrlo loše utiče na njih i navodi ih na neke krive pretpostavke, krive odluke, a mi odrasli i sve institucije uključene, pa tako i mediji, u stvari trebamo preuzeti odgovornost na sebe da na vrijeme evo pokažemo kako trebaju reagirati u takvim situacijama, pokazati im da takav oblik ponašanja je iznimno nepoželjan i da oni ni na koji način ne smiju sudjelovati u njemu, pogotovo kada je tu riječ o žrtvama. Opet iz druge strane i educirati moguće ili trenutne evo, mlade osobe koje provode nasilje, jer nikad se ne zna iz kakvih obitelji ta djeca dolaze. To često znaju biti teške životne situacije, obiteljske i druge prirode. Tako da, evo, djelujući i radeći sa žrtvama, odnosno evo, djecom i mladima općenito, treba u stvari zahvatiti taj krug da se poradi sa potencijalnim ili već trenutnim prijestupnicima, odnosno počiniteljima tog vršnjačkog nasilja i dati im do znanja da to ponašanje nije poželjno i ne smije se tolerirati. Da. Spomenuli ste, Ivana, sve ranije korištenje isto i društvenih mreža uz koje kakve blogove, tu je Facebook, nažalost, prednjači. Što je donja granica za koju vi znate da djeca posjeduju profile? Ja mislim da tu u stvari nema pravila. Mislim da stručne službe, gospođa Sanja bi možda tu imala više informacija, ali ja evo kao laik, kao ali evo što ste vi čuli, da, evo, pitanje za obje, za koju, od koje dobi nadalje ste čuli iz nekih svojih krugova privatnih ili poslovnih da dijete već ima profil. To pitam zato što mi je u uvodu idućeg gosta. Pa slušajte, po mojim saznanjima već negdje sa 90 godina otprilike te uzrasti već imaju Facebook. Upravo na tragu toga su saznanja i gospodina Borisa Radanovića iz Osječkog centra za sigurni internet. Jeste li s nama? Dobar dan, poštovanje. I vama pozdrav i poštovanje. Gospodine Radanoviću, dvoje od troje djece ima Facebook profil prije 13. godine i na taj način se evo već krši ono nekako prvo pravilo pri uporabi i izradi profila, to je do ograničenja dobne granice. Malo nas poučite tu, mislim da roditelji trebaju lekciju iz toga. Pa ja mislim da roditelji, a tako i djeca, prvo trebaju shvatiti zapravo da pravila na internetu nema. I na mjestu gdje nema pravila, gdje nema nekog centralnog sustava, zapravo pravila određujemo sami mi edukacijom i pravilom informiranjem roditelja, a također onda tako i djece, kako najpametnije i najbolje koristiti internet, bilo to u društvene mreže, bilo to e-mail ili na bilo koji drugi način. Jednostavno, pritisak vršnjaka u osnovnim školama, kada svi u vašem razredu imaju Facebook profil, vi ste jedini taj koji nemate, jednostavno je pritisak toliki da vi ćete ga prije ili kasnije napraviti. Tu je odgovornost koja pada na roditelje, na institucije. Zapravo educiramo našu djecu da pristupanjem na internetu oni dobivaju jednu ogromnu odgovornost, jednu veliku prednost u kojoj ga mogu koristiti u jako, jako lijepe načine za edukaciju, gledanje prekrasnih video uradaka ili izradu istih takvih, ali isto tako postoji opasnosti koje moramo biti svjesni i isto tako educirati našu djecu da prepoznaju te opasnosti, u krajnjem slučaju prijave ih i jednostavno sami sebe zaštite. Da. Recimo cyberbullying, manje više, evo, često se spominje primjeri izrade lažnog profila na Facebooku, pa onda plasiranje lažnih i ponižavajućih možda informacija o dotičnoj osobi. Recite mi, Borise, kako postupiti ako se pojavi taj slučaj i neko je žrtva lažnog profila? Može li se tražiti i kako reakcija, dakle, onoga ko podržava taj profil, odnosno provajdera? Apsolutno. To je jedna od tema koje se baš borimo sada za Dan sigurnijeg interneta koji se organizira 9.2. ove godine, u kojoj pozivamo zapravo sve škole u Hrvatskoj da se priključe ovom obilježavanju Dana sigurnijeg interneta. Jedna posebna tema koja će biti održana na nacionalnom predavanju, koja će biti live predavanje na internetu
u svim školama koje se prijave je tema sigurnosti na Facebooku i svih opcija koje zapravo Facebook krije, a da ih vi ne znate. U vidu toga smo ih isprintali male brošurice koje su otprilike stanu u jedan džep, koji su jednako prilagođene za djecu, a i za roditelje kako bi upoznali neke osnovne funkcije samog Facebooka. Jedna od tih je da vi zapravo većinu stvari koje su nepoželjne na Facebooku možete prijaviti. Po našem nekom iskustvu, sve stvari koje se prijavljuju u Facebooku budu odgovorene u relativno brzom vremenu, no ukoliko je to neki problem koji se opetuje, ali se ne reagira, slobodno se obratite Centru za sigurni internet. Imamo besplatan broj telefona 0800 606 606, gdje mi možemo onda po posebne napore uložiti da se takvi profili ili ukinu, ili provjeriti zapravo kolika je validnost iza tih profila tih osoba ili jednostavno stranica koje smetaju vama ili vašem djetetu. Da. Sjećam se, prije nekoliko godina imali se slučaj jedne djevojke koja je bila žrtva upravo takvog zlostavljanja na internetu, pa ste putem sarajevskog FBI-a tražili reakciju provajdera u Americi. Je li cijela ta procedura onda sad olakšana? Apsolutno. Mi moramo reći da uz naše pozitivne kontakte sa Europskom unijom i Europskom komisijom, te kontakte sa IT zajednicom koje imamo u Osijeku, ali i širom svijeta, jednostavno nam to daje jednu lepezu mogućnosti suradnje sa velikim firmama na ovim pitanjima za koje oni imaju velikog osjećaja. Mi s njima imamo i kontakte koji su zapravo direktno vezani, kojima se možemo u ovakvim nekim ozbiljnim situacijama obratiti vrlo, vrlo brzo i tako zapravo ostvariti neke stvari koje su se možda nekad činile nemoguće, ali u današnje vrijeme tehnologije zapravo postoji ona dobra strana da se takve stvari i relativno brzo mogu ukloniti. Da. I što biste vi rekli, Borise, je li onda Mark Zuckerberg izmislio barut koji može biti ubojit ako završi u pogrešnim rukama? Točno, internet kao i sve ostalo u našem svijetu može se koristiti za dobro i zlo. Vatra vas može grijati, ali vas može isto tako i opeći. Ali samo pravodobnom edukacijom i informiranjem apsolutno svih nas zapravo koji sudjelujemo u tom internet svijetu se možemo na pravi način zaštititi. I u krajnjem slučaju najbolja zaštita je ona da koristite svoj mozak, razmišljajte prije nego što kliknete i jednostavno se informirajte o svim novim stvarima koje dolaze. I da se vratimo još jednom na ono pitanje s početka, koja je donja granica za registriranje profila na Facebooku? Donja granica za registriranje profila na Facebooku službena je 13 godina. No vi ako samo scrollate, mi smo pitali djecu kako se uopće uspiju registrirati, oni čak ni ne znaju dovoljno dobro u tim godinama brojeve i godine, pa scrollaju jednostavno i pritišću OK dok on to ne prihvati. Tako da po našim nekim iskustvima takve stvari kreću kako oni kreću u školu, to je negdje drugi, treći razred, 8, 9, 10 godina, već do negdje 13. godine većina razreda, ako ne i svi, imaju svoj Facebook profil. Da. Sve ste rekli, Boris, u ovome. Dali ste nam za razmišljanje. Hvala vam. Hvala vam. E da, a mi pogledom na sat utvrđujemo da je vrijeme za kratki reklamni predah, pa ćemo se onda vratiti u emisiju. Evo nas nazad, pričamo o vršnjačkom nasilju i svim drugim oblicima. Djeca među sobom sve više vrše nasilje, eto, motivirano nekom mržnjom koja, ne znam je li artikulirana, vidjet ćemo to kasnije, očekujemo evo i u razgovoru čuti stručnjaka po tom pitanju. Recite nam, Ivana, kako je počeo taj projekt, zapravo s čim ste ga opečatili u subotu? Pa evo, u subotu 23.1. otvorili smo projekt, započeli smo njegovu realizaciju u Ekonomskoj i upravnoj školi Osijek. Imali smo jedno prekrasno predavanje gospođe Sanje koju smo malo prije čuli telefonom, koja je djecu koja su uključena u realizaciju projekta, njih preko 40 moram priznati, podučila što je nasilje, kako ga prepoznati, te koja su njihova prava u
tom slučaju. Nakon toga gospođa Petra Radin iz Zagreba je kroz jedan set dramskih vježbi djecu uvela u svijet dramske umjetnosti, jer ono što ćemo raditi u nastavku projekta jest u stvari osmišljavanje dramske predstave koja će kroz oči djece, odnosno mladih koji sudjeluju u ovom projektu, pokazati što je vršnjačko nasilje te kako se nositi s njim i kako reagirati. Reakcije učenika i profesora koji su nam se pridružili na projektu zbilja su prekrasne i pozitivne. Prepoznali su to kao evo jedan vrijedni projekt i jedva čekaju nastaviti suradnju već ovaj vikend u subotu i nedjelju. Ono što nas u nastavku projekta očekuje je su stvari evo osmišljavanje i postavljanje dramske predstave koja će u drugoj polovici veljače biti i snimljena. Iz same te snimke ćemo izvući promotivni spot koji će govoriti o problemu međuvršnjačkog nasilja. A tamo negdje u 6. mjesecu nakon svih montaža i postprodukcije imat ćemo i premijeru predstave te završnu konferenciju, odnosno evo jedno okupljanje svih nas aktera u ovom projektu da vidimo što se postiglo. Sam projekt traje gotovo 6 mjeseci. Puno toga ćemo reći tijekom tog vremena, a ono čemu mi stremimo jest u stvari učenike i profesore koji su od samog početka s nama, jest da detaljnije promisle o problemu međuvršnjačkog nasilja, da iz ovog projekta izađu osnaženi i dodatno educirani o ovom sve izraženijem problemu i da se pogotovo djeca znaju postaviti u takvim situacijama, jer roditelji i odrasle osobe, profesori nisu uvijek uz njih i često se dogodi da se oni sami u sebe zatvore. E u tim ključnim trenucima da oni prepoznaju stvari što je pravi korak i što trebaju evo u tim svojim mladim glavama, što je ono što trebaju napraviti da bi se ta za njih u tom trenutku nerješiva situacija ipak riješila. Da. Dobro je dok se sa žrtvama može pričati, dok su još uvijek, da ne kažem, pri zdravoj pameti. Ali nerijetko ovakvi pritisci dovode do fatalnih posljedica, do teškog nošenja s njima, zavisi od osobe do osobe, od konstitucije psihološke i karaktera. Ali cijeloj ovoj priči dodatnu će težinu i ozbiljnost dati govor i sada obraćanje naše sljedeće govornice. To je doktorica Katarina Dodik-Ćurković, voditeljica kliničkog odjela dječje adolescentne psihijatrije na KBC u Osijeku. Doktorice Dodik-Ćurković, jeste li s nama? Jesam, s vama sam. Ja se unaprijed prvo ću pozdraviti vaše slušatelje, naravno gledatelje, prije svega vas i gošće u studiju, ali ću se ispričati jer nisam čula dio emisije s obzirom da sam dežurna pa mi je nedostupna televizija, pa se nadam da mi nećete zamjeriti ako sam nešto važno propustila. Mislim da niste, jer ova tema koju sad s vama načinjemo je na neki način evo zasebna kroz ovu svu priču, jer svo vrijeme smo pričali kako vršnjačko nasilje okupira škole, obitelji, udruge, no ostavlja li ono traga i u psihijatrijskim ambulantama. Vama se ovo pitanje možda može učiniti trivialno, ali mnogi ljudi ne vjeruju da na psihijatriji završe djeca koja su postala mete vršnjačke mržnje. Je li to točno? Ovako, prvo, meni se uopće to pitanje ne čini trivialno, najmanje. Druga stvar je da se ljudi ne bi trebali čuditi, zato što se mi inače, kad su u pitanju naša djeca, ja bih rekla, vrlo često ponašamo kao Alica u zemlji čudesa, pa kad se zlo desi, onda se svi hvatamo za glavu i pitamo što se dogodilo. Prvo, pojam vršnjačkog nasilja nije nešto o čemu pričamo zadnji par godina. Vršnjačko nasilje je poznato stotinama godina, međutim, evo, nažalost, kod nas izgleda da je sada ekskaliralo. Svi smo svjedoci ove tragičnog događaja koji se desio nedavno u susjednoj državi kada su se svi digli na noge i onda smo mi međusobno komentirali da zapravo mi na tjednoj bazi imamo barem jedno dijete koje se primi na odjel u nekom pokušaju suicida ili u nekakvoj teškoj kliničkoj slici koja je ekskalirala nakon opetovanog, dugotrajnog i neprepoznatog vršnjačkog nasilja. Znači, ako gledamo statističke podatke koji su varijabilni, ispadne zapravo da svako treće dijete trpi neki od oblika vršnjačkog nasilja. Čini mi se da sam jednim dijelom čula ovu kolegicu mladu što je rekla da zapravo djeca se različito nose sa poteškoćama. Mi odrasli se drugačije nosimo sa problemima, a pogotovo djeca.
Znači, djeca su ona koja zapravo kod nas koja završe, ne završe zato što su upućena ili ih neko zlostavlja, nego dođu u situaciji kada se više ne mogu nositi sa nekakvim događanjima koja se dešavaju godinu dana, mjesec dana, gdje zapravo nitko ne prepozna da netko drugi zlostavlja to dijete. I onda imate dijete koje završi kao pokušaj suicida, vrlo ozbiljan pokušaj suicida, kao neka psihotična dekompenzacija, kao teška depresivna slika, da ne kažem neke druge probleme i neke druge poteškoće. Da. Ako je zlostavljanje oblik agresije, doktorice, otkud tolike agresije među mladima? Pa mislim, pitanje je zapravo otkud uopće agresija. Kad vi pogledate, agresija je model ponašanja koji svugdje prolazi. Vi kad zapravo gledate tu djecu, kad s njima razgovarate, jako biste iznenadili što su njihovi idoli. Ja se osobno šokiram kad mi kažu da zapravo idole traže u ljudima koji nekakva postignuća ne postižu kroz rad, kroz trud, kroz nekakvo učenje, kroz savladavanje životnih poteškoća. I oni sami kažu, ne isplati se učiti, ko se još od rada zapravo obogatio. Ja evo mislim da sam čula da je vaša gošća i ravnateljica ekonomske škole gospođa Žafer, ako sam u pravu. Je, da. Ona će se sjetiti da smo mi prošle godine radili jedno istraživanje, znači o utjecaju traumatskih iskustava kod adolescenata, i upravo smo radili usporedbu gimnazija i srednjih škola i strukovnih škola. I mene zapravo iznenadilo podatak da recimo kad pitate dijete da li mu je traumatično ako je roditelj ostao bez posla, dijete će to ocijeniti kao jedan, iako je recimo ostali su bez prihoda. Ali ako ga pitate kako će ocijeniti neku situaciju sa vršnjakom na ljestvici 1 do 4, oni daju maksimalnu ocjenu, četvorku ili trojku. Prema tome, itekako je važno da djeca budu prihvaćena među svojim vršnjacima. Ali vi ako se okrenete svugdje oko nas, agresija je nešto što je zapravo društveno prihvatljivo ponašanje i nešto što se tolerira i što je nažalost nešto što zapravo prolazi. I djeca zapravo samo kopiraju model našega ponašanja. Mene vrlo često ljudi kad su svi iznenađeni, ja sam rekla i stojim iza toga, sve ono što smo ulagali zadnjih godina, znači 20 godina u tu djecu, mi smo zapravo taj rezultat sada dobili. Da. Vi na psihijatriji, evo nažalost, onda liječite ljude i djecu koja su žrtve nasilja, a što kažete kao stručnjak, je li sklonost vršnjačkom nasilju mentalni poremećaj? Treba li to liječiti? To je zapravo dosta široko pitanje. Ja ću se sad vratila na jednu vrlo bitnu stvar što želim da zapravo naši gledatelji zapamte. Znači, mi kada radimo vršnjačko nasilje, mi zapravo radimo posljedice vršnjačkog nasilja. E sada, svako dijete nije isto. Vi jednom djetetu možete jedan put reći ružnu riječ pa ga srušite za cijeli život. Neko dijete trpi batine godinu ili dvije i zapravo ništa se ne dešava. Svi smo mi različita konstitucija. Međutim, problem je što kod nas završi žrtva. Znači, dijete koje trpi vršnjačko nasilje, i šta se dešava? Em je dijete izloženo nasilju, znači već je nesretno, nevoljeno, neshvaćeno, neprihvaćeno, bezvrijedno. Em je završila na psihijatriji, onda ga dodatno stigmatiziramo. A problem je što kod nas vrlo često ne dođu i ne traže pomoć zlostavljači. Jer dijete koje zlostavlja, znači dijete koje vrši nasilje nad drugim djetetom također pati i treba pomoć kao i dijete koje je zapravo žrtva nasilja. Znači mi imamo dvije žrtve, i zlostavljača i žrtvo. Nama se javljaju žrtve, ali nažalost iz ruku nam se propuste zlostavljači. Zlostavljač zapravo bude rehabilitiran. Nedavno je neko dobro rekao, zlostavljač ispadne faca, oni koji su popularni, oni koji su prihvatljivi. I ono što je zapravo zanimljivo da obično nikad jedan na jedan ne idu, nego je to obično jedan koji potakne grupu druge djece da zapravo vrše nasilje nad određenim djetetom. Ono što bi ja zapravo voljela da vaši gledatelji čuju je koliko zapravo ta djeca znaju pokazivati brutalna ponašanja. Znači, posljedica takvog jednog vršnjačkog nasilja je bilo da smo imali prije 2 godine dječaka koji se htio politi benzinom i zapaliti. Znači, mama je u zadnji trenutak ušla i spriječila taj događaj da se desi. Nedavno smo imali vrlo ozbiljan pokušaj gdje zapravo samo što su roditelji pravodobno intervenirali, mi nismo izgubili tu djevojku. Znači, sve to što je bilo nedavno u Bosni i Hercegovini se dešava oko nas, u našem dvorištu. I ja kažem, ljudima je najlakše reći to se meni ne može dogoditi. Ja sam mama, imam 2 djece i strepim svaki dan zapravo da li to moje dijete trpi na neki način neku izloženost ili neku agresiju od svojih vršnjaka. E sad, kakav je to poremećaj? Znači, sam vršnjačko nasilje, ja bih rekla da na neki način je model ponašanja koji se uči. Nedavno je u prilogu koji je bio na jednoj televiziji rečeno odgovornost nose nastavnici. Ja bih rekla da mi vrlo često zaboravimo na ulogu roditelja. Znači, primarno djecu odgajaju roditelji. Ne psiholozi, ne pedagozi, ne nastavnici, a najmanje dječji psihijatri. Da. Koje su nam onda opcije?
Koje su nam opcije? Ja mislim da su nama prvo opcije da se mi konačno počnemo baviti svojom djecom, ali ne na ono svako čudo za 3 dana dosta. Znači, mi od malih dana trebamo početi odgajati svoju djecu, ulagati u svoju djecu. Ja ću poći iz perspektive dječje psihijatrije, mislim, krenut ću samo od uvjeta o kojima mi brinemo i skrbimo o toj djeci. Znači, to je broj jedan. Druga stvar, mi možemo pričati o pravima djece, možemo jako deklarativno reći djece imaju prava i djece i treba imati prava, ali treba imati lijepe škole, lijepe zdravstvene ustanove, nekakva sigurna okruženja, učiti se nekakvim normalnim zdravim odnosima i ono što bi ja opet vratila se na početak, a to je raditi na obitelji, raditi na prevenciji i zapravo osnažiti obitelj kao takvu koja zapravo daje nekakve vrijednosti u odgojnom smislu upravo prema djeci. Da. Djecu treba prije svega naučiti da agresija nije način kako će ostvariti dobitak u životu. Da. I za sam kraj, provlačilo se kroz emisiju kao tema internet i Facebook i djeca. Kad biste se vi morali odrediti između opcija za i protiv, čemu ste skloni i kao majka i kao psihijatrica? Znate što ću vam reći? Ja radim 13 godina na psihijatriji i ja kad kažem da me više ništa ne može šokirati, vjerujte mi da me uvijek nešto šokira. Znači, moja kćerka je sada 16 godina, dječak je 13 godina. Ja vrlo često sam šokirana na načinom kako ta djeca međusobno komuniciraju. Koliko je to zapravo jedna komunikacija koja je vrlo često negativna, puna srdžbe, puna agresije, negativnih riječi. Riječ je ubojito sredstvo. Mislim da je ružno da me netko ne shvati. Nekom kad opalite šamar je lakše nego kad mu kažete nekakvu riječ. Mi odrasli kad čujemo nešto ružno o sebi, onda to znamo danima o tome razmišljati. A vi kad kažete takvu jednu riječ na nježno osjetljivu dječju dušu, posljedice mogu biti za cijeli život. Prema tome i internet i Facebook i sve te ine medije, gadžeti, svašta nešto, naravno da imaju dobrih svojih stvari. U školi se traže da oni rade projekte, da ne znam, traže kroz Google i to je ok. Ali zapravo treba strašno kontrolirati šta djeca rade na Facebooku. Roditelji vrlo često sami budu šokirani tko su prijatelji njihove djece, s kim njihova djeca komuniciraju. Nedavno je slučajno ostavljen bio jedan Facebook profil i mama je zapravo shvatila da netko vrši seksualno zlostavljanje verbalno njene djevojčice, odnosno njenog djeteta. Znači, kontrolirajte vašu djecu, vidjeti šta vaše djeca rade, ko su prijatelji vaše djece. Kad ste me pitali sad kao mamo, znači ja nikad ne gledam da li su to neki in roditelji, da li su to nekakvi ljudi koji imaju novac, meni je to nevažno. Meni je važno da moje dijete nakon druženja s tim djetetom se dobro osjeća, a ne da dođe u kuću, da je uplašeno, da plače i da kaže, e vidiš ja sam nevrijedna, ja nemam, ne znam, stiku, nemam buzu, nisam zgodna, mršava sam, nisam in. Prema tome roditelji trebaju kontrolirati okruženje u kojima se kreću njihova djeca, a posebno internetske i društvene mreže. Super. Nadam se nam da ovo bila rastumačili na način da je prihvatljivo, razumljivo i primjenjivo u našim jasno životima. Hvala jasno vam, doktorice, i čujemo se. Evo, nadam se da je bilo. Hvala lijepa. Hvala lijepo. Evo, na kraju emisije možemo još 2-3 riječi zaključiti cijelu priču. Nemamo baš vremena za pozive. Možemo probati otvoriti telefon da eventualno nekog još uključimo ako ima potrebu nešto i reći od gledatelja. Ali za sam kraj i doktorica je rekla koliko su riječi ubojite. Tu se javlja i trač kao neizravni, agresivni nekakav oblik. Koliko je to često u ekonomskoj školi koja je pretežno ženska škola? Nije pretežno više ženska škola. Nije, promijenilo se onda. Moram vas ispraviti, da. Nisam više u toku. Godine i vrijeme učinilo svoje. Dakle, čak da pače, imamo u ponekim odjeljenjima i više mladića nego djevojaka. Ali sigurno da ih to jako boli i da trača ima. Pazite, i među nama odraslima, a pogotovo među djecom. Oni su tome jako skloni, zato što se ne znaju postaviti. I upravo sve ovo što radimo, što s njima razgovaramo, da, što odlaze na naši stručnjaci. Idemo čuti gledatelja. Hvala. Zapamtite gdje ste stali, profesorce. Tko je s nama? Dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan i vama, recite. Ja sam pažljivo slušao gospođu Dodik Ćurković. Dobro. I ona je kazala da riječ može ubiti. Tako je, kao mač. Normalno, da riječ može ubiti. Čini mi se da je gospođa Ćurković mlađa osoba, ima mlađu djecu, pa riječ je ubojitija od pljuske. Ona je rekla zadati šamarčinu. A ako smo mi djecu krenuli i odgojili,
da budu zločesti, da su svi drugi bolji, da su svi drugi imaju više, da su svi drugi postigli i imaju novca kao, ja ću sad biti malo slobodan, kao neki kriminalni tipovi od 90. i nadalje. I samo njihov uzor mogu biti ti kriminalni tipovi, osobe. To nisu osobe, to su stvarno tipovi šibicarskog mentaliteta. Ja sam pažljivo slušao čitavu vašu emisiju. Ne možemo mi jedno govoriti kod kuće i jedno vani. Znači, moramo reći svojoj djeci da je mudrost, poštenje, karakterologija, filozofija, pa na kraju krajeva moram biti prinuđen da kažem slavonska dobrota. Opet ću ponoviti, slavonska dobrota, nešto raditi i biti koristan, a ne biti kriminalan i da nam ljudi raznih profila, raznih kriminalnih profila budu nešto što će biti u našim životima najbitnije. Uvažena draga damo, uvažena voditeljica ovog programa, dozvolite mi, Njemci imaju, bit ću kratak, Njemci imaju jednu fantastičnu mudrost. Za veliku mudrost, za veliki novac potrebna su velika leđa. Ne učimo djecu nakaradnosti, učimo djecu da budu pošteni pa makar bili i žrtve ovog najprljavijeg kapitalizma kojega nismo ni sanjali da ćemo doživjeti. Hvala vam na pažnji, doviđenja. I vama hvala. Vidite, puno je ovih uzroka, ali jedan je problem kojeg se suštinski treba riješiti, u čemu naći nekakvu moralnu okosnicu oko koje podizati djecu. To ostaje otvoreno za svakog roditelja pojedinačno da se tim pitanjem bavi nakon ovog susreta. Valjda smo im dali evo tema i motiva i razloga da se na to skrenu pozornost. Naravno. Gospodin me je prekinuo, ali nema nikakve veze. Da. Nastavit ću samo reći da je nama u školama drago kada možemo pomoći, kad vidimo o čemu se radi, a ova upravo suradnja na projektima i ono što je doktorica spomenula, naravno da se sjećam kada su rađene istraživanja. Dakle, to je sve tematika koja je živa i koja traje već dugi niz godina. I upravo uključenost u ovaj projekt gdje se učenicima podiže samopouzdanje i gdje oni vide način na koji i kako mogu riješiti je zaista prava stvar. I nek to bude i zaključna riječ. Poštovani gošće i gledatelji, hvala vam lijepa što ste bili s nama. Vidimo se iduće prigode. Srdačan pozdrav.